Molim. Dobar dan, gospođo. Dobar dan. Jesam dobio Bosnu? Valjda jeste. Jel jesam ili nisam? Pa jesi, odakle zoveš? I zovem iz Zagreba Milivoj Lulek ovdje. Ja, koga trebate? Ma znate šta me samo zanima? Sutra moram doći kod vas nešto poslovno u vaše mjesto. Ja. Pa sad ne znam, kako je vrijeme kod vas? Pa lijepo, sunčano. Znači nije se promijenilo? Nije. Pa ja ne znam što onda ovi govore meni tu da se promijenilo, kod nas isto je sve identično i sad uopće ne znam, oni su rekli da se i kod vas isto sve to nešto ispretumbalo. Ja, u nos je, bogam lijepo, sunčano. Šta cijelo jutro sada? Cijelo jutro sunce sija, evo. Pa meni nije jasno, ali vama nisu rekli da se to mijenja? Bez čega, nakon? Pa ne znam, meni govore tu kao pazi nemoj, kao zeznut se kad budeš išao na put jer mijenja se kao vrijeme. Ma ne vjerujem. Ma ne vjerujem. Ma ni ja isto. Samo ti se lagano buzi, polako. Znači bez problema, ništa nije Ništa. promijenilo. Kod vas isto koji kod nas? Ja, možda još topliji. A što onda oni trabunjaju da se to vrijeme im promijenilo? Ne znam. Lažu te. Mislite da lažu? Moguće. Ok, znači šta da ponesem? Pa eto nešto malo laganiji, neki možda tanji džemper, košulju, saku i tako. Dobro. A na nogama? Cipele.